Dobrodošli u treći dio našeg projekta Razlomak. Dakle, u prva dva dijela razvili smo strukturu Razlomak za program koji bi učenicima pomagao svladati razlomke. Struktura sadrži dva javna polja za brojnik i nazivnik, a mi ćemo ovdje dodati treće polje za cjelobrojni dio razlomka. I tako ćemo imati onda mješoviti zapis razlomka. Nakon toga ćemo kreirati tri objekta tipa razlomak u glavnoj funkciji i onda ćemo raditi nekakve radnje na tim objektima. Idemo vidjeti dakle, gdje smo stali s prva dva dijela. Ovdje smo bili završili na ovaj način. Ja ću samo prepraviti još ovu strukturu da bude konzistentna sa onim što smo pričali na kraju drugog dijela drugog projekta bankovni račun koje paralelno radimo. Dakle, jednostavan naziv ove strukture, njena deklaracija, tri instancirana objekta i sad dodajemo još treće polje, dodat ću ga ovdje na vrh jer tako i čitamo mješoviti razlomak, najprije cijeli dio pa onda brojnik i nazivnik. U ovim porukama ćemo još dodati unesi cjelobrojni dio, brojnik i nazivnik prvog razlomka, ovdje također, i dodati ovdje na početak R1 točka cijelo i također za drugi razlomak R2 točka cijelo. Ove realne ekvivalente od prošli put ćemo za sad izbrisati kao i ovo zbrajanje. I idemo vidjeti koje dalje funkcionalnosti trebamo uvesti. Prva točka, ako korisnik unese 0 za bilo koji nazivnik, pretvorite prisilno taj iznos u 1. Dakle, nazivnik razlomka ne smije biti 0, pa idemo taj dio riješiti. Kako napraviti to? Pa if r1.nazivnik jednako jednako 0. Znači, mora biti dvostruki znak jednakosti, jer inače bi se radilo o pridruživanju. Dakle, R1 nazivnik u tom slučaju postavimo u jedinicu. Istu stvar ćemo napraviti sa razlomkom R2. Ovdje ne koristim vitičaste zagrade, to primijetite jer imam samo jednu naredbu. Ali primijetili ste još da se naredba uvuče pod if za jedan tabulator, da se i vizualno vidi da to spada pod taj if. Druga točka, za sad ćemo se ograničiti na rad s pozitivnim vrijednostima razlomaka. Dakle, i cijeli dio, i brojnik, i nazivnik ćemo držati pozitivnima. Pa ako korisnik unese negativnu vrijednost bilo kojeg polja, mi ćemo zapravo sačuvati apsolutnu vrijednost toga što je korisnik unio. Znači, za taj slučaj moramo provjeriti sva tri polja u oba objekta. Dakle, if r1.brojnik manji od 0, dakle, ako je negativan, pretvorit ćemo ga u pozitivan. Dakle, r1.brojnik, kako ga pretvoriti u pozitivan, najjednostavnijim množenjem sa minus 1. Ponovimo za ostala dva polja. Promijenimo pardon, ovdje sad radim krivo, ovo ćemo kasnije napraviti. Dakle, nad objektom R1, znači promijenit ćemo cjelobrojni dio
Ovako. Dakle, brojnik i nazivnik. Dakle, to su te tri provjere i spremanje apsolutne vrijednosti onoga što je unio korisnik. I još to copy-pastamo sve za drugi objekt. Sad ću označiti ove zadnje tri naredbe. Search, replace i umjesto R1 ćemo napisati R2. Dakle, zamijeni sve te R1 sa R2. Ovdje možete jedan po jedan mijenjati ili odjednom sve. Znači ima ih šest, šest su zamijenjeni, prema tome vrlo brzo ove zamjene možete izvesti. Idemo sad dalje. Ove dvije točke smo riješili, idemo sad na treću. Kaže, ispišite svaki razlomak. Imamo tu nekakve uvjete još. Ako je cjelobrojni dio razlomka veći ili jednak 1, ispišite ga. Ali ako iznosi 0, ispišite samo razlomljeni dio. Naprimjer, 0,1 četvrtina treba, naravno, ispisati samo kao 1 četvrtina. 0 naprijed ne nosi nikakvu informaciju. Dodatno, ako je brojnik razlomljenog dijela 0, onda treba prikazati samo cjelobrojni dio. Znači, 3,0 četvrtina je samo 3. I treća stavka, ako su i cjelobrojni dio i brojnik jednaki 0, onda treba ispisati 0. I kako ćemo sad to obuhvatiti? Znači, imamo tu nekakve tri stvari o kojima moramo voditi računa. Pa ajmo početi od cjelobrojnog dijela. Što će biti ako je on jednak nuli, ako korisnik unese nulu? Tu ćemo staviti komentar, dakle da radimo ispis prvog razlomka. If r1.cijelo jednako 0. Sad ću otvoriti vitičastu zagradu jer će tu biti više stvari koje ćemo morati provjeriti. Ako je cjelobrojni dio razlomka jednak nuli, koliko ćemo tu imati slučajeva? Dakle, prvi od slučajeva je da će ispis biti nula, ako je i brojnik ovog razlomljenog dijela jednak nula. Ili, ili u slučaju da brojnik razlomljenog dijela nije jednak nula, onda će se morati ispisati, dakle, taj razlomljeni dio. Dakle, tu imamo onda još dva nekakva podslučaja i njih moramo također testirati. I automatski dobivamo, dakle, ugnježđenu petlju, if unutar if. I sad kažemo if, recimo, od ovog razlomka, ako je brojnik također jednak nuli, na primjer, onda ćemo ispisati van, dakle cout, razlomak 1 je jednak, na primjer, sad ćemo ovdje ispisati, ovdje treba ispisati 0, dakle ovaj čak dio nam nije potreban, samo tu stavimo 0. Dakle, mogli smo uzeti neku od ovih varijabli, ali znamo da su obje jednake nuli, pa ne mora se tu komplicirati. Ovdje ćemo staviti samo end line. A ako brojnik nije nula, može biti samo pozitivan. Dakle, cijeli broj, odnosno u ovom slučaju prirodni broj, još ostaje iz razloga što smo ovdje prije eliminirali negativne unose. Pa onda idemo, dakle, samo sa else. Znači, u tom slučaju ispišimo cout. Dakle, brojnik je različit od nule, pa će onda razlomak 1 biti jednak. Znači, moramo ispisati onaj brojnik kroz nazivnik bez cjelobrojnog dijela. Dakle, r1.brojnik. Sad nam treba znak kose crte i r1.nazivnik.
nova linija. Time smo pokrili ovaj dio ako je cjelobrojni dio razlomka jednak nuli. Što ako nije? Idemo na else dio. Dakle, može biti... Evo, sad je CodeBlox malo to krivo uvukao. Dakle, može to popraviti. Pod ovim ifom je i taj else. Znači, ova dole zagrada se tu mora zatvoriti. I sad tu nastavljamo dalje. Što trebamo pokret u slučaju da imamo ovaj cjelobrojni dio, dakle prvi slučaj bio da je nula, a ostali slučajevi su opet neki prirodni brojevi. Tu imamo opet dvije mogućnosti. Brojnik opet može biti jednak nuli ili ne mora, ili može i on biti prirodni broj. Pa u slučaju recimo da je taj brojnik jednak nuli, na primjer, što onda treba ispisati? Samo onaj cjelobrojni dio, znači nećemo ispisati, na primjer, 2 cijela i 0 četvrtina, kao što je bilo tamo u primjeru. Dakle, razlomak, navodni znakovi, razlomak 1 je jednak, i tu ćemo sad upisati r1.cijelo. To je sve. Znači, razlomljenog dijela nema. Pa ukoliko to nije slučaj, znači da je brojnik prirodni broj, onda ćemo ispisati van kompletan mješoviti razlomak. Dakle, imamo... Znači, ovo tu kopirati, da budemo malo brži. Razlomak 1 je znači cijeli dio. Pa onda iza cijelog dijela kod ispisa lijepo je staviti jedan razmak da to bude lijepo čitljivo. Nakon toga ide brojnik. Pa onda nam treba kosa crta. I nakon nje nazivnik. Znači, ovaj prvi razlomak bi sad trebao biti lijepo ispisan na ovaj način. S obzirom da ćemo za drugi ovo kopirati sve i samo promijeniti ove imena objekata R1 u R2, u ovoj tu fazi je sad dobro testirati da li ovo sve što smo napravili ima smisla. Dakle, da li funkcionira. Pa ajmo prevest. Evo, tu sad imamo nekakvu pogrešku. Da smo sad kopirali odmah za drugi objekt, onda bi na dva mjesta morali ovu pogrešku ispraviti. Pa je puno bolje ovdje ispraviti ovu pogrešku, dakle bili smo zaboravili operator umetanja, da vidimo sad. Sad to štima. Uzet ćemo recimo za početak 0 cijelih i 0 trećina, na primjer. Za drugi ćemo uzeti, to trenutno nije bitno jer nemamo ugrađenu tu funkcionalnost ispisa, dakle razlomak 1 je postavljen na 0, jer su oba ova dva prva dijela jednaka 0. Znači taj dio štima. Ajmo vidjeti dalje. Ako je prvi dio 0, drugi recimo 1 na treći 0, dakle nazivnik postavimo 0, ovdje nije bitno. Dakle, ovdje je razlomak prikazan sad 1 kroz 1. To je u redu jer je ovaj tu dio cjelobrojni 0, on se ne mora ispisivati, a ono što se dogodilo je da se ova 0 koju smo unijeli za nazivnik pretvorila u jedinicu. Dakle, i taj dio je ispravno napisan. Još jedan test. Ako unesemo recimo 1,0 polovina. Ovaj drugi za sad nije bitan, onda će ovaj razlomak biti ispisan kao jedinica jer je brojnik tu jednak 0. I recimo testiranje onih apsolutnih vrijednosti, ako upišemo recimo minus 3
minus 2 minus 5, drugi je nebitan, dakle dobit ćemo da su sve vrijednosti pretvorene u pozitivne. 3,25 i ovo je ispis kad imamo potpuni mješoviti razlomak. Dakle, taj dio je sad u redu i sad možemo ispisati drugi razlomak kopiranjem ovog tu svega. Komentar promijenimo u ispis drugog. Drugog razlomka. I ovdje ćemo opet sa search promijeniti R1 u R2. Ima dosta stavki, 9, pa su one na ovaj način efikasno promijenjene. Dakle, još provjera za oba dva, 2,34, drugi možemo unijeti 2,56 i to se lijepo ovdje ispiše. Vidimo ovdje još nešto zaboravili. Tu treba promijeniti sve u razlomak 2. Može opet search replace. Ovdje to nije komplicirano. Još dodatno ću ovdje na ovom prvom dijelu malo ovo skratiti da bude poravno to kad se bude unosio svaki razlomak jedno ispod drugo. Time se dobije malo ljepši prikaz. 1,2, 3,5, polovine. Dakle, sve sad štima i možemo ići dalje sa zadatkom. Novi, dakle, dio zadatka. Treba utvrditi da li je vrijednost prvog razlomka manja, veća ili jednaka vrijednosti drugog razlomka. Kako ćemo ovo provjeriti? Sjećate se drugog dijela kad smo tražili realne ekvivalente razlomaka. Dakle, postoji više tu načina da riješite zadatak. Jedan od njih bi možda bio da svedete na zajednički nazivnik te razlomke, pa onda provjerite brojnike, usporedite ih direktno i donesete odluku. A s obzirom da smo prošli put radili s realnim ekvivalentima, onda ćemo zapravo usporediti njih, pa na temelju toga ćemo donijeti odluku da li je neki razlomak veći ili manji ili jednak od drugog razlomka. Pa ajmo to napraviti. U tu svrhu, zbog jednostavnosti, možemo deklarirati nove varijable, koje su sad realni broj, double. Recimo, nek bude double x1 i x2. Pa nek oni predstavljaju ove realne ekvivalente razlomaka 1 i 2. Kako ćemo izračunati ta x1 i x2 kao realne brojeve? Rekli smo prošli put da možemo koristiti cast operator double za pretvorbu u realni broj, pa onda imamo r1.brojnik i napravit ćemo dijeljenje s nazivnikom istog objekta. Dakle, x1 bi s ovim trebao biti sad realni broj. Istu stvar ćemo napraviti. Ovdje imam grešku, dakle tu mora biti R1, a dole je R2 i X2. Dakle, X1 realni ekvivalent prvog razlomka, a X2 realni ekvivalent drugog razlomka. Ovdje ćemo opet komentirati. Dakle, ispitivanje koji je od razlomaka veći, na primjer. I idemo napraviti usporedbu. Ako je ovaj x1, recimo, manji od x2, možemo ispisati poruku, cout razlomak 1 je
manji od razlomka 2. Stavit ćemo novi red. Onda dalje možemo reći else if x1 primjer veće od x2. Kopirat ću tu poruku. Razlomak 1 je u tom slučaju veći od razlomka 2. A koji je ostao zadnji slučaj, dakle else, očito da je onda zadnji slučaj da moraju biti jednaki, cout poruka oba razlomka su jednaka. Znači, to je, ovaj dio zadatka bi trebao riješiti ispitivanje jednakosti ova dva razlomka. Idemo provjeriti da li to štima, pa ćemo unijeti recimo 0,1 polovina i 0,2 trećine. Jedna polovina bi trebala biti manja od 2 trećine, pa kaže razlomak 1 je manji od razlomka 2. Ajmo staviti recimo 2 trećine i 0,1 polovina. Sad je u ovom tu primjeru razlomak 1 veći od razlomka 2. Ajmo sad ispitati jednakost, ali sad ću ovdje namjerno promijeniti. Ovdje sam do sad pisao 0, recimo 1 polovina. Ako ovdje sad stavim recimo 1,1 polovina, što je realno 3 polovine, dobit ću poruku da su razlomci jednaki. Namjerno sam to napravio iz razloga što smo ovo radili zadnji put, pa da vidite, onda primijetite da sad ipak radimo s mješovitim razlomcima, dakle moramo se tu vratiti i izračunati ove vrijednosti razlomaka na prikladan način. Što ovdje nedostaje? Pa nedostaje onaj cijeli dio, znači od svog. Tu možemo onda reći plus r1.cijelo, tako da se ovdje i dole ista stvar, dakle, ok, plus r2.cijelo. Evo, sad bi ova provjera trebala raditi za bilo koji slučaj. Dakle, 0,1 polovina, 1,1 polovina, razlomak 1 je naravno manji od razlomka 2. I tako dalje, znači ovaj dio vi možete još malo dublje testirati. Riješili smo usporedbu razlomaka, idemo na idući. Kaže, utvrdite da li je svaki uneseni razlomak pravi. Pravi razlomak je razlomak kojemu je brojnik manji od nazivnika. I još dodatno kaže, učinite ga pravim ako razlomak nije pravi. Imamo i primjer, znači 0,7 polovina treba svesti na 3,1 polovina. Dakle, 3,1 polovina. Kod pravog razlomka, dakle, imat ćete taj cijelobrojni dio i ovdje će se uvijek dogoditi da je brojnik manji od nazivnika. Ovo skraćivanje još uvijek nećemo raditi, to ćemo u četvrtom dijelu projekta raditi kad budemo naučili petlje. I treba onda ispisati ovaj pravi razlomak. Pa idemo odraditi i taj dio. Kako ispitati, znači, da li je razlomak pravi ili nije? Pa zapravo to ispitivanje ni ne moramo raditi, nego možemo napraviti samo jednostavno preračunavanje tog jednog te istog razlomka. Dakle, pretvorimo ga u običan razlomak kojem brojnik, znači, može biti veći od nazivnika, ali ne mješoviti oblik, nego oblik x kroz y. Te nakon toga podijelimo recimo taj
x sa y sa integer operacijom, dakle dijeljenje cijelih brojeva, opet ćemo dobiti cijeli broj i taj rezultat potrpamo u cijelobrojni dio, a ono što nam ostane, ostatak dijeljenja je de facto brojnik ovog razlomljenog dijela. I to možemo sad lako onda implementirati, pa idemo to odraditi. Stavit ću opet komentar, znači svođenje na pravi oblik. Treba će mi vrlo vjerojatno i nekakva pomoćna varijabla. Kad budem radio ovo dijeljenje, pa ću je nazvati, znači int cijelo. Namjerno sam je nazvao isto kao polje strukture, da vidite da jedno s drugim na ovaj način nema veze, dakle pristupate potpuno drugačije tim poljima, odnosno varijabli cijelo. Ajmo to napraviti, dakle, za prvi razlomak. Koliko iznosi taj cijeli, pravi cijeli dio prvog razlomka? Dakle, cijelo je jednako čemu? Formula za pretvorbu, ovo što sam malo prije govorio, mješovitih razlomaka u obične razlomke. Dakle, vi imate... uzeti sad jedan tu dodatak da vidite o čemu pričam. Taj, pa ćemo tu zapisati. Dakle, recimo A i B kroz C. Dakle, ovo je moj mješoviti razlomak. Čemu je to zapravo jednako kad pretvorimo u obični razlomak? Nazivnik će biti C, a što će biti brojnik? Dakle, A puta C i plus ovaj B. Znači, to je ova formula za pretvorbu. Znači, moramo pomnožiti da bi dobili pravi brojnik, moramo pomnožiti ovaj cijelobrojni dio s nazivnikom i dodati mu brojnik razlomljenog dijela. Time ćemo dobiti brojnik, znači našeg novog razlomka, koji nećemo naravno sačuvati. Ajmo taj dio odraditi. I ako podijelimo s nazivnikom cijelobrojnu operaciju, dobit ćemo novi cijeli dio. Dakle, radimo za R1 najprije, R1.cijelo puta R1.nazivnik i plus R1.brojnik i dijelim to sa nazivnikom, dakle R1.nazivnik, prema ovoj formuli koju smo sad napisali. Čemu će brojnik, novi brojnik ovog našeg razlomka R1 bit? Dakle, za njega smo rekli da je on zapravo ostatak cijelobrojnog dijeljenja našeg novog brojnika, dakle onog koji nije u mješovitom zapisu, sa nazivnikom. Onda jednostavno ovo sve kopiramo. I umjesto dijeljenja ovdje stavim modulo operator. Dakle, to je brojnik. Nazivnik se dakle nije promijenio, tu nema problema i konačno još cijeli dio je jednak jednostavno ovoj varijabli koju sam tu pospremio. Vidite zašto mi je trebala pomoćna varijabla.
da ne bi ovdje napravio nekakvo prebrisavanje određenih dijelova, primijetite da ovo cijelo koristim znači na dva mjesta, s tim da je to ono originalno cijelo, dakle izvorno što je unio korisnik kao razlomak. Ovdje sam sačuvao ovo pravo cijelo i poslije sam ga samo vratio natrag u strukturu. Dakle, ovime nazivnik se nije mijenjao, brojnik je dakle, tu postavljen. Ovime bi trebalo biti riješena ova pretvorba mješovitog razlomka u pravi oblik. Možemo opet to ponoviti, znači za razlomak bez ovoga, dakle ove tri naredbe kopirati i ponoviti priču za razlomak R2. Znači ovo kopiramo, search, replace, dakle R1 i R2. Dakle, oba razlomka bi sad trebala biti prepravljena na pravi oblik. I trebamo dakle, ispisati još taj razlomak. Kako ćemo to? Pa već smo napravili gore ispis onih originalnih. Dakle, ovdje ćemo staviti ispis pravih razlomaka. Samo ćemo kopirati ovaj ispis od gore. Recimo ispis prvog, ispis drugog. Ctrl-C. Ctrl-V. Dakle, copy-paste potpuno onog istog koda koji smo imali gore. Ajmo to testirati. Radi sve od prve, barem nema sintaktičkih pogreški, vidjet ćemo da li su logičke ostale. Sad ćemo unijeti namjerno nekakve razlomke koji nisu pravi, dakle recimo 1,10 četvrtina, te 0,7 polovina. Mislim da je taj bio u onom primjeru u samom projektu. Razlomak prvi, dakle 1,10 četvrtina, drugi 7 polovina, ispravno prikazan. Ova razlomka su jednaka, da li je to točno? Slučajno sam to unio, dakle ovo bi bilo 10 četvrtina, ako se skrati, dakle 5 polovina i 1 je 2 polovine. Evo, slučajno se dogodilo da su jednaki razlomci. I sad pravi oblik, dakle vidi se da je to u ovom slučaju 3,2 četvrtine, dakle ovo nije skraćeno jer taj dio još nismo radili, nazivnik se mogao tu lako, odnosno skratit ćemo to još idući put i 3,1 polovina, znači oba razlomka su svedena na pravi oblik. Taj dio je znači dobar i zadnje što nam je ostalo, zadnja točka, tražite od korisnika da unese aritmetičku operaciju plus ili zvijezdica. Dakle, pokušat ćemo razlomke zbrojiti i ili, ovisno što korisnik odabere, ili pomnožiti ta dva razlomka. I pospremit ćemo rezultat te aritmetičke operacije u treći razlomak koji smo bili deklarirali u glavnoj funkciji, a do sad nismo radili s njim. I rezultat naravno pokazati u pravom mješovitom zapisu. Ajmo taj dio još odraditi. S obzirom da ovdje imamo mogućnost odabira više nekakvih operacija, bila bi nam jako zgodna ona struktura switch case. Imamo trenutno samo dva, pa bi mogli vrlo lako to riješiti sa if else, međutim, znamo da možemo još i nekakve druge radnje raditi s razlomcima, pa ajmo ostaviti rezervu za kasnije da lako dodamo još slučajeva koji će predstavljati nekakve nove aritmetičke operatore. Dakle, ovdje ćemo komentirati aritmetičke operacije. Dakle,
ili ajmo nazvati operacija, dakle definiram novi tip podatka, pardon, novu varijablu operacija tipa karakter, koja će služiti za prihvat nekog od ovih znakova koji su tu zadani, plus ili zvjezdica za sad. Korisnik naravno može unijeti bilo što, dakle chain operacija. Kad korisnik unese taj znak, bilo bi zgodno još reći korisniku da unese tu nekakvu operaciju. Cout, dakle, unesi operator, stavit ćemo za sad plus ili zvjezdica. Dakle, prihvatit ćemo to u varijablu operacija i na temelju te varijable imamo switch operacija, dakle struktura switch. I sad radimo case-ove, dakle case plus, idemo odraditi dio koda u kojem ćemo pozbrojiti razlomke. Ovako. Zbrajanje razlomaka smo odradili bili u drugom dijelu ovog projekta. Znači imamo tamo zadanu i onu formulu. Ono što ovdje moramo napraviti, kad budemo spremali u treći, dakle, razlomak rezultat, je da moramo voditi računa o tome da su to mješoviti razlomci. Znači, za razliku od prošli put, imamo i taj dodatak. Kako ćemo onda pristupiti ovome tu? Pa možemo se opet poslužiti ili nekakvim pomoćnim varijablama, bit će nam tako jednostavnije. Ajmo onda radije tako napraviti, može se možda i bez njih, ali da ne kompliciramo, uvešćemo nekoliko pomoćnih varijabli. Pretvorba, odnosno, ajmo odmah izračunati kad radimo zbrajanje zajednički nazivnik. To je onako nešto što smo bili morali izračunati. Definirat ćemo pomoćnu varijablu nazivnik. Treba će mi još brojnik 1 i brojnik 2. Dakle, potrebni su radi one pretvorbe iz mješovitog u standardni oblik razlomka. I onda ćemo raditi zbrajanje pomoću one formule, znači ne mješovitih, nego standardnih razlomaka. Čemu je jednak nazivnik? To je dakle zajednički nazivnik za oba dva. Pa jednostavno pomnožimo oba nazivnika, dakle r1.nazivnik puta r2.nazivnik. To je i sukladno onoj formuli, direktno. Brojnik 1. Formulu smo već gore imali, trebamo onaj cijelobrojni dio pomnožiti sa nazivnikom. Dodatno brojnik, dakle r1.brojnik i što je bilo nakon toga? Dakle, operator pardon, znači tu nije onaj operator modulo, nego tu još, pošto je to tek brojnik onog cijelog razlomka, dakle, odmah ćemo ovdje napraviti proširivanje, dakle, ajmo se opet vratiti malo na ovaj met type da pojasnim. Znači, imamo a
ili recimo, hajde neka bude a b kroz c, dakle taj će biti jednak ovome gore, ac plus b kroz c de facto, i ajmo sad staviti ovdje na druga slova, a, b, c, recimo d, e i f, to je po istoj analogiji d, f plus e kroz f. Dakle, zbroj sad ova dva razlomka, pa tu imamo je čemu jednak, nazivnik smo već odredili, dakle to je umnožak ova dva koja smo imali prije, dakle c puta f. A što će biti brojnik ovog prvog zapravo? Dakle, vidite da smo proširili zapravo, još uvijek smo kao na prvom razlomku, međutim za poslije svođenje i zbrajanje imamo proširenje sa f. Pa onda jednostavno ovaj tu dio stavimo, znači, u zagrade, pomnožimo sa f i isto stvar napravimo ovdje. Dakle, taj dio ćemo pomnožiti sa c, a ovdje dole imamo ovo tu. Dakle, ovo tu što sad vidite je brojnik 1, a ovo je brojnik 2 i to su oni standardni razlomci. Prema tome, ono što želim napraviti je tu ovaj dio pomnožiti još sa nazivnikom drugog razlomka koji je u ovom slučaju f. Zatim ćemo ponoviti za brojnik 2. Znači, on je r2 točka cijelo puta r2 nazivnik plus r2 brojnik i puta r1 točka nazivnik. Evo, sad imamo pripremljen teren za dalje. Možemo već ispisati, recimo, s obzirom da znamo što će biti ovaj brojnik 1 i brojnik 2, dakle rezultat ove tu operacije je jasno sad novi razlomak u kojem ćemo za nazivnik imati isti taj cf, a za brojnik ćemo imati zbroj ovo dvoje. Dakle, de facto onaj brojnik 1, kako smo ga tamo napisali, plus brojnik 2. Pa onda odmah možemo pisati da je r3 točka brojnik jednak, iako ovo neće biti konačni brojnik, ali nema veze, nemam pomoćnu varijablu novu, pa ću odmah tu pospremiti, brojnik 1 plus brojnik 2, nazivnik r3 je ovaj zajednički koji smo sad izračunali, dakle nazivnik. Što je sa cijelim dijelom? Dakle, njega ću za sad ostaviti ovako, dakle r3 točka cijelo, pošto inače nije ništa inicijalizirano, stavit ću ga za sad neka bude jednak nule. Tako da imamo nekakav zapis, 0 cijelih nešto kroz nešto, nužno to neće biti pravi razlomak, ali ajmo se sad ostaviti ovako kako je. Nakon ovog ću napisati break i ići ću još na drugi slučaj, dakle slučaj da je korisnik unio zvijezdicu. Taj dio ćemo riješiti, pa onda idemo dalje. Dakle, kad radimo množenje razlomaka, onda je to puno jednostavnije i tu, znači, samo množimo brojnik s brojnikom, nazivnik s nazivnikom, pa ajmo samo odraditi taj dio. Dakle, r3 točka brojnik je jednak r1 točka brojnik
puta R2 točka broj. R. Što je tu još pogreška, dakle ne smijem uzeti ovaj oblik koji sam napravio, nego treba mi, dakle ova tu gore pretvorba, to ću, znači treba mi brojnik zapravo onaj pravi, ovaj tu. Dakle, umjesto toga ću ovo napraviti i treba mi brojnik od R2. Ovako. R3.nazivnik. To su znači umnošci R1.nazivnik puta R2.nazivnik. Da li sam mogao ove tu varijable odabrati? Znači ovu koju sam već koristio. Ne, zato što nije nužno da će, odnosno sigurno se neće obje stvari ovdje izvršiti ako stavimo break, dakle, iza svakog ovog bloka. Prema tome morate koristiti ova polja iz punih, dakle, originalnih struktura. Nazivnik, ono što mi još treba napraviti je cijelo postaviti kao i gore na nulu, pa ćemo onda poslije ove razlomke svesti na pravi oblik. U slučaju da se unese nešto što nije plus ili zvijezdica, onda imamo ovaj default još slučaj. I tu ćemo samo staviti ispis, cout. Operacija nije podržana, recimo. Ovdje sam gore zaboravio staviti break. Tako, ovdje kod defaulta dole ne treba break, jer svejedno će nakon defaulta, svejedno ćemo izaći iz ove switch case strukture. I zadnja stvar, dakle to ovdje piše, prikažite rezultat. Znači prikazat ćemo rezultat opet kao i ovdje gore, na način da to bude pravi razlomak. Ajmo to napraviti, kako prikazati razlomak kao pravi, najprije ga ovdje pretvorimo. Cijelo imamo od gore, pa ćemo uzeti ovaj dio, pretvoriti to u R3. Dakle, svođenje trećeg razlomka na pravi oblik. Ovdje promijenimo R2 u R3. I ispis trećeg razlomka. Dakle, time je sveden na pravi oblik, to smo već provjerili gore. I ajmo ispisati taj treći. Ctrl-C. Vidite kako su zgodni ovi komentari, po njima vidite što ste radili u kojem dijelu. Kopirate, dakle još zamjena za R2 u R3. Ovdje još razlomak 3. To bi trebalo biti to, ostaje sad testiranje. Ovdje imamo nekakve primjere, 1/4, 1/4. I šta, idemo dalje pokrenuti ovo, vidjeti da li imamo neke pogreške. Imamo jednu pogrešku, što je... Aha, ovdje fali točka zarez. Ajmo probati opet. Znači, prvi razlomak, uzet ćemo recimo 0,1 polovina i
dvije trećine, dakle da testiramo osnovni dio, jedna polovina dvije trećine, razlomak 1 je manji od ovog drugog, i pravi razlomci već to jesu, idemo ih recimo zbrojiti, razlomak 3 će biti, znači zajednički nazivnik je 6, to je 3 šestine plus 4 šestine, 7 šestina, odnosno 1 cijelo i 1 šestina, dakle taj dio je ispravan. Pokušat ćemo još množenje nekako napraviti. Ajmo sad uzeti 1 cijelo i 1 polovina, dakle to je 3 polovine i ajmo reći 2 cijelo 1 polovina, to bi bilo 5 polovina. Množenje, unesemo zvijezdicu i rezultat je, znači razlomak 3 je 3,3 četvrtine. Znači 5 polovina i što smo rekli, 3 polovine puta 5 polovina, bilo bi 15 četvrtina, to je 3 cijela, znači do 12 i 3 četvrtina. Evo, znači sve štima s rezultatima, testirajte eventualno još malo. Došli smo do kraja ovog trećeg dijela. Opet ako ima nekih pitanja oko ovog, slobodno postavite na forumu. I hvala na gledanju.